Što je brzina taloženja eritrocita? Brzina sedimentacije eritrocita je diagnostički alat za određivanje prisutnosti upale u tijelu. Povišeni rezultat obično ne ukazuje na bilo koju specifičnu bolest, već samo na činjenicu da se unutar tijela odvija upalni proces. Upalni proces je prirodni odgovor tijela na ozljede i infekcije. Znakovi upale uključuju crvenilo, boli oticanje na zahvaćenom području. Te se obično radi bez posebnih preparata. Tehničari izvlače krv iz pacijentove vene i obrađuju krv u laboratoriju kako bi dobili brzinu sedimentacije eritrocita. Zbog vanjskih čimbenika, normalne vrijednosti za taloženje eritrocita razlikuju se među djecom i odraslima, kao i između muškaraca i žena. Žene imaju višu razinu esra u krvi od muškaraca. Djeca zbog svoje težine imaju nižu razinu ESR u krvi. Normalne vrijednosti za muškarce od 50 godina i mlađe su 15 mm na sat ili manje. Za muškarce starije od 50 godina to je 20 mm na sat ili manje. U žena starih 50 godina i mlađih Normalna vrijednost je 20 mm na sat, a za one starije od 50 godina 30 mm na sat ili manje. Normalna vrijedno za djecu iznosi između 3 do 13 mm na sat. Povećana brzina sedimentacije često se vidi u bolesnika s bolestima kao što su reumatoidni artritis i anemija, među mnogim drugim upalnim stanjima. Reumatoidni artritis je stanje koje uključuje nekoliko zglobova u tijelu, dok je anemija smanjenje crvenih krvnih stanica u cirkulaciji. Trudnoća također može povećati brzinu sedimentacije eritrocita. Vrlo visoka stopa često se vidi u polimalgija reumatica. Polimalgija reumatica očituje se ukočenost i bol u ramenima ili kukovima, a obično pogađa osobe starije od 50 godina. Niska brzina sedimentacije eritrocita često se vidi u stanjima kao što su policitemija, kongestivno zatajenje srca i anemija srpastih stanica. Policitemija je poremećaj u kojem je povećana proizvodnja crvenih krvnih stanica u koštanoj srži. Kongestivno zatajenje srca nastaje kada srce nije sposobno za pumpanje krvi u ostatak tijela. S druge strane, Anemija srpastih stanica je nasljedna bolest koju karakterizira prisutnost abnormalnih crvenih krvnih stanica u obliku srpa. Lijekovi također mogu utjecati na rezultate testa. Vitamina i oralni kontraceptivi mogu uzrokovati povećanje vrijednosti. Ponekad se u bolesnika koji uzimaju kortizon ili aspirin smanjuje vrijednost. Brzina sedimentacije eritrocita također je test koji se koristi za praćenje odgovora određenih bolesti na dane lijekove. Opadajući rezultat nakon terapije obično je znak dobrog odgovora na liječenje.